Pozdrav ekipa, moje ime je Filip i dobrodošli na Lektire Her. Danas obrađujemo sadržaj Lektire Breza i naravno prije nego pomislite da se radi o dostoj do knjizi, molim vas da date šansu jer ovo ipak nije klasična Lektira. Radnja nas vodi u šumu u Slavoniji, tamo nalazimo Marka, mladića koji ima taj neki Robin Hood vibe, ne želim odati previše, ali svakako se događaju neke čudne scene i priča postaje intrigantna s vremenom. Ima nešto posebno u tom načinu kako Kozarac opisuje prirodu i život seljaka u to vrijeme. Breza je zapravo kao ulaz u neki drugi svijet, to klasično slavonsko selo 19. stoljeća, ajmo reći kao neki stari hit magazina koji danas prepoznamo kad ga čujemo na radiju. Prije nego krenemo na književne elemente, subscribe se i lajkajte like za više ovakvih videa. Književni elementi, književni rod, brez spada u epiku, iako je dosta kratka. Književna vrsta, roman, konkretnije pastoralni roman, što znači da ima tu dozu prirode, seoskog života i često istražuje odnos između čovjeka i okoline. Mjesto radnje, radnja se odvija u ruralnom dijelu Slavonije. Vrijeme radnje, druga polovina 19. stoljeća, razdoblje kada je tradicionalni način života, ajmo reći, počeo evoluirati. Tema je odrastanje i suočavanje s promjenama, kako u samom pojedincu, tako i društvu. Također, ovdje priroda ima snažnu ulogu, kao neka kulisa koja oblikuje živote likova. I sad na kraju ideja, kroz Markovu priču, kozarac istražuje prirodu, kao gledalo unutarnjih promjena u ljudima, a odrastanje nije samo fizički proces, nego je duboko povezano s prirodom i okolinom koja nas okružuje. Kratak sadržaj. Priča odmah započinje radnjom. Mlada Janica, najmlađa snaha Mike Labudana, udala se za njegovog sina Marka Labudana i sada već danima leži bolesno u krevetu. I izgleda da su svi oko nje poprilično ljuti. Zvuči kao da im je Janica donijela više nevolje nego sreće, jer nakon poroda kad je rodila slabačnog čer koja je brzo umrla, stvari su krenule nizbrdo. Umjesto da je daju šansu za oporavak, oni su se odmah natovarili, jajmo s kravama na ispašu, onda je došlo neko nevrijeme, kiša, vjetar, sve živo, janica kao da je prošla kroz tornado, pokisla do gole kože i onda je dobila groznicu. Sad, umjesto doktora, selo je pozvalo neke čudne vračare, kažu da doktore ne razumiju život na selo, a i doktore im stalno zamjeraju na higijenskim uvjetima u kojima žive, odnosno ne higijenskim. A na kraju krajeva bilo im je skupo davati teško zarađen seljački novac za lijekove i doktore. Kaj, to je bez veze, ne? Kaj, doktori? Bum se ja... Bum se ja zlećil. I na kraju, kad je već bilo dosta kasno, stari Mika Labudan je odlučio pozvati župnika, Janica koja je bila u stanju bunila od groznice, cijelo vrijeme zazivala svog muža Marka, lik nije mu pojma, <laughs> mislio je da je briga oko bolesnika nešto za žene, pa da on ne mora ništa raditi, čak ni jesti s njom. Ona ga zove, on ju izbjegava i kad je došao župnik, mislio da je Janica ludo zaljubljena u našeg Marka. Ono, drama, <laughs> kažem vam. Marko nije baš volio Janicu, ona mu je bila ok ali tek nakon što je primijetio gospodin nad koji mu je rekao da je janica najljepša među seoskim curama a marko je htio više kao trofej isto tako marko kao neki seoski šmeker frajer švaler znao je da može imati koju god seosku curu hoće ali je on odabrao janicu siroticu jer je htio dodvoriti se nad šumaru ma nije marka bilo briga što mu je žena bolesna i umire važnije mu bi je bilo da se onda čepa pozicija Beraktara na tamo nekoj seoskoj svadbi. Lik je bio poznat po tome da zna popiti koju. I kad ga alkohol pogodi, nema dalje. Htio je biti faca među seljanima, pogotovo ako na svadbu dolaze neki uglednici, a jedno dobro okupljanje nije moglo proći bez njega. S druge strane, starac Mika razmišlja o doktoru, ali ne zbog zdravlja svoje snahe, nego zbog novca. Razmišljaju da neće moći pomoći, samo će biti još veći trošak. Sve je gledao kroz novac. Sjetio se jedne scene s Karmina od prije par dana gdje su svi mislili da je svadba, a ispalo je da je mrtvac u sobi, neki fini uglednici su došli iz grada, a oni svi pijani pjevaju, ne? Gosti su pobjegli glavom bez obzira, nisu mogli vjerovati svojim očima mrtav lik usred partija. Seoski običaj nalagali su da se moraš pojaviti kod nekoga ko umire bez obzira na sve, a isto je bilo i s našom Janicom. Ali neke žene iz sela pojavile su se samo da bi tračale, gledale su Janicu, izgledala je loše i umjesto da budu tihe, one su krenule s tračanjem. Zlobno su komentirale njeni izgled, jer je dosta njih gledalo Marka kao jackpot. Uhu. Marko, Marko, Marko. A sad kad Janica umire, im se opet otvara šansa. Nisu birale riječi, samo su izbacivale sve iz sebe, bez obzira koliko je to pogađalo Janicu. Ona je sad već bila potpuno slomljena od gubitka čerke i Markove nebrige. Jadna ga je dozivala iz sve glasa, ali tip je tvrdoglavo ostajao, ostajao vani. I onda, dok su se sve te dramatične scene odvijale, Kata, Janičina svekrva, traži svijeću, jer kao običaj je da se pali svjeća kad neko umire. Ali Kata totalno bilo u škrivcu jer nije mogla naći tu prokletu svijeću i uspjela je zabaliti tek kad je bilo prekasno. A ako se svijeća ne upali na vrijeme, nešto će se loše dogoditi. Kata se sad osjećala krivom, napetom, kao da je teret svijeta svaljen na nju, ono, baš drama kvadrat. jel? <laughs> Marko je pak bio zagrijan za svoj izum i toliko fokusiran na svoj patent da nije primijetio ništa oko sebe sve dok nije ugledao bijelu golubicu na krovu. Mislio da je to duša njegove Janice što je bilo i točno, a onda su iz kuće počele izlaziti žene s lošim vijestima. Janica je nažalost umrla. Onda je Marka ipak pogodila neka teška i tužna vibra kad je napokon stigao do Janićene postelje, vidio je podrugljivi osmijeh i e, suzu ispod oka, što je bilo totalno čudno i tužno. Na dan Janićenog pogreba bilo je vjetrovito i kišovito. Kola s ljesovima vukli su u volovi, a Mika je išao uz njih. Kata, Janićena svekrava je ostala doma kuhati večer jer je lovo strahu za svoju dušu. I to prvo zbog svijeće, a onda jer su zakasnili sa župnikom, pa Janica nije dobila zadnje pomazanje. Kad je župnik stigao, bilo je prekasno, pa je zgrdio katu zbog svega. Dok su se kretali prema grobu, Mika bi s vremena na vrijeme potegnuo gutlje iz svoje boce šljivovice, koje je držao u džepu kaputa, odmah pored srca. Bilo mu je žao Janice. Put do groblja bio je dugačak, pa je molitva s vremenom utihnula, tako da je sprovod bio prava škola tišine, hodanje pored volova, Marko ozbiljan kao nikad, Ivan njegov bratić, muška verzija neruznog papagaja, pokušao ga nagovoriti da bude barektar na svadbi koja je zakazana za osam dana, ono, na sprovodu. Baš priliči, ne? I dok su spuštali Janicu u grob, opet su krenule suze, stari Mika je bio dirnut, sjetio se kako Janica bila ljubazna i koliko puta mu je pomogla u tajskim poslovima, zamolio je nekog slučajnog prolaznika da mu pričuva volove, dok se oprosti od Janice. I bio je to trenutak s emocijama i šlijovicom u krvi. Mika se poskliznuo po mokroj zemlji i pao u grob. I shvatio je tada koliko mu znači ovo zemaljski život i rekao, citiram, Tužna moja Janica, stvarno mi te bude žao. A Mika koji je bio orah napokon je pokazao emocije koje niko nije očekivao. Sada se prebacujemo naravno na svadbu kod Žugečića. Svega to ima, hrane, pića, seljačkog ludila i kao obično tučnjava nije izostala. Toma Žugečić je bogatun koji radi u Americi, ono rastura kao gazda, želi svima pokazati koliko je moćan i uspješan, jer novac naravno otvara sva vrata i Marko nije ni trenutka razmišljao je da u svadove, svatove čak i da su mu tri žene umrle isti dan, on bi svejedno išao. U Bikovskim goricama, ili goricama, ne znam, odaberite sami, svatovi su imali svoj štih. Nije bilo vožnje, već bi baraktar vodio povorku, niko nije morao brinuti koliko će popiti jer čak i da, čak i da padne neće se ozlijediti. Vodio je Marko svatove gizdavo i pregizdavo. To je bio citat, by the way zastava s maramama i šarovim trakama je veselo poskakivala uz rita muzike. A prije samo osam dana Marko je istim putem mrki tužan ispratio svoju ženu. Znači istim putem je išao i na sahanu svoje novorođene kćeri koja je umrla na porodu. Ali sada mu je lice krasio široki osmijeh. I bio je sav sretan. Kad su stigli na Biko vrh, Marko je mašući zastavno napravio pravi show, počeo je vikati, sve je na naokolo, Marko je vrištao koliko ga grlo nosi. Poslije obilne večere pune mesa i dobrog vina, slavlje se nastavilo drugi dan, Marko je postajao sve opušteni, djevojke koji su ga bez ustrećavanja pitali hoće li se uskoro ponovo ženiti, a ta direktna udvaranja mladih dama su probudila u njemu one skrivene porive koji se manifestiraju u flertovanju. Ali dečkima sa Žugičić brda nije bilo drago što Marko flerta s njihovim curama. Počela su lagana gurkanja, stajanja na prste, ali Marko je sve to stojički podnosio. Bio je jedini iz svog sela i malo se bojao jači kao od sebe, ne? Pa je trpio sve dok mu alkohol nije oduzeo razum i sad bijes bukti u njemu. Usred sve te buke naglo se je prolomila kao da se razbila s Marko je odmahnuo liku sa žugeći brda i to je bilo dovoljno da brijani i pijani likovi krenu na Marka okupilo ih se dovoljno da ga stisnu u zid, stariji su bezpješno molili da prestanu. Marko je u tučnjevi uhvatio stolac, krčio si put prema izlazu, razbijao sve pred sobom, mahao je stolcem i nije ga bilo briga što razbija. Teško je bilo zaustaviti bijes koji je bio pomješan sa alkoholom. I tako mašući pred sobom, samo je htio napustiti tučnjavu i tu prostoriju i doći do svoje puške Želio je ponijeti sa sobom. Ali nije od straha da mu neko krade. e sad mu je bilo žao. Konačno je došla noć. U Marku je tinjala želja za osvetom, a ponos mu je bio povrijeđen. Vedra noć je osvjetljavala njegov put kroz šumu prema kući. Želio se vratiti s puškom i pokazati tim likovima tko je Marko labudan. Marko labudan, nećete vi njega. Cijelim putem kroz šumu stvarao je plan osvete, ali kad je stigao do svog brda citat, zaustavio se ne svojom voljom, već prenaražen zgranut razgoračenih očiju zadržao dah. Kraj citata. Ugledao je svoju janicu koju je pokopao prije osam dana, citat, bila je visoka, bijela i tanka, strašno je visoka bila, stajala je mirno i smješkala se čudnovato, onako kao kad ju je posljednji put vidio na krevetu u i mrtvu. Kraj citata. Marko je zapanjeno stajao, bio je prestravljen, nije se mogao ono ni pomaknuti, a Janica je samo stajala i smješkala se, posmijeh je bio užasan, od njega se naježio, noge su mu podrhtavale, ne stavio mu je dah, zvao je ženino ime nekoliko puta, ali nije dobio nikakav odgovor. Oko njega je bila samo njema tišina. Strah, samoća, Marko je dugo tako stajao, samo u tišini, noge su mu bile oduzete, nije se mogao ni pomaknuti, i napokon počinje svitati, pjetlovi u selu počinju pjevati i tek tada je primijetio predmet svog straha, to nije bila janica, to je bila jedna tanka, vitka, visoka breza na samom obroku šume. Nakon što je shvatio što ga je prestrašilo, Marko je psovao i pojurio iz šume kući, nije išao stazom nego kroz vrtove i šljivike, bilo mu je neugodno da ga susjedi vide ovakvog krvavo tuče, prebijen i pijen kroz sporedne staze došao do nekog sjenika, tamo je zaspao gdje je onda spavao dugo i čvrsto. Kad se probudio, u glavi mu je sve ozvanjalo, buka, udarci, vino od prethodne večeri, velike količine duhana osušile su mu grlo, umirio se, uzeo svoj šešir i sjekiru, pa krenuo u šumu. Bio je mrk i ljut, oči su mu još uvijek bile krvave od alkohola, pun srđbe, jada, okrnjenog ponosa, hodao je kao da je uhvaćen u debelom mrežu s koje se ne može ispetljati. Napokon je došao do obronka gdje je bila breza koja ga je uplašila prethodne noći, planirao je posjeći, ali nešto u njemu se prilomilo kad je došao do obronka. Bila je visoka, vitka, bijela kao njegova janica i sva nježnost, milina, dobrota izvirivali su iz svakog njenog lista sve ga je podsjećalo na nju. Htio ju posjeći da se više ne sjeća sramote, da ga više ne plaši. Mjerio je krvaj mokom gdje treba udariti, a ona stoji visoka, vitka i prava. Tako je bila mila ta breza, tako fina i lijepa kao neka svetica. I tu radnja završava. Samo da napomenem, kompletni citate možete naći na lektire HR, zajedno s karakterizacijom likova i detaljnim analizom. Ajmo sad na zaključak. Moram spomenuti da priča otkriva duboke ljudske emocije, sukobe između prirode i ljudske sujete, kao i bolnu stvarnost tog ruralnog života. Kroz lik Marka Labudana susrećamo se s gubitkom, tugom i traženjem izgubljene ljubavi. A vreza koja je trebala biti tek drvo za ogrijev, postaje simbol nježnosti i ljepote koju Marko vidi u umrloj e, suprozijanici. Kroz nježnost breze auto nas podsjeća na snagu prirode koja može umiriti i iscijeliti ljudsku dušu jer veza između čovjeka i prirode je duboka. Markova unutarnja borba s vlastitim osjećajima i to što ne može posjeći brezu simbolizira duboko ukorijenjen osjećaj gubitka i njemači od prolasnosti života. I na kraju suočen ljepotom breze Marko odbacuje osvetu i priznaje svoju bol. Ova priča ostavlja nas s porukom o važnosti ljubavi susjećanja i prihvaćanja unatoč životnim nepravdama. I stigli smo do kraja, nabacite like i subscribe se za još više lektira. Do sljedećeg čitanja, pozdrav!